U prvom kolu Eurokupa košarkašici Bone poraženi su po tornjem od Spartaka iz Sankt Petersburga. Utakmica je u većem dijelu susreta bila izjednačena, no na kraju su gosti zasluženo slavili s omjerom 64-56. Pa da, ne znam, sad da ja ulazim tu neke taktičke, ne znam, analize zbog čega i kako je to sve, stvarno ne znam, ali dečki su stvarno htjeli, svi smo se borili i htjeli smo startati to sa pobjedom, da prekinemo taj negativan niz, već dugo je bez europske pobjede i eto, ne znam, nadam se već u idućem kolu da ćemo to ispraviti. Šta je bilo primarno u ovoj utakmici, što je trener najviše naglašavao? Dobro, htjeli smo riješiti napadački što se tiče tog njihovog iskakanja na pick and rollu i eto, tu smo isto malo brljali. Eto, da smo to možda riješili malo kvalitetnije, sigurno bi rezultat i na semaforu bio drugačiji. Jesi li zadovoljan svojom igrom? Pa dobro, mislim, zadovoljan jesam koliko toliko, ali uvijek može bolje, tako da ne treba niko se zadovoljavati sa nekom trenutnom formom. Treba igrati kontinuitetu, kako i pojedinac, tako i cijela ekipa. Spartak je počeo dominantno, te su Cibosi u prvih 6 minuta bili bez koša. Ipak, Vukovi su se trgnuli, te se na predah otišlo s minimalnim zaostatkom. Da ništa, vratili smo se utakmicu u trećoj četvrtini. Na kraju treće četvrtine imali smo zaostatak od minus 1. Nažalost, četvrtu četvrtinu smo počeli sa 3 izgubljene lopte, što su oni vrlo lako kaznili sa 3 kontre i tu su došli od tih 7 poena prednosti koje su na kraju držali do kraja utakmice. Ali ipak ste bili cijelo vrijeme tu negdje s njima. Jeste li se nadali tako dobroj igri, jer ipak je to Spartak i imaju zaista dobru momče, zaista dobra ekipa? Pa nas nije toliko plašila ta utakmica, mislim, pogođeni jesmo ozljedama i sve to, ali koliko nas ima moramo izvući najbolje. Nismo se opterećivali uopće nekakvim, ne znam, teškim porazima jer nema razloga, igramo kod kuće. Kažem, malo smo kratki u toj sa visokim igračima, međutim imamo igrače Mašića, Marčinkovića i Rozića koji to vrlo dobro mogu pomoći na četvorci, tako da nema razloga da se plašimo nekakvog velikog poraza. U zadnjoj četvrtini Cibona je povela, no momci trenera Mrčića nisu se uspjeli odhrvati moćnom ruskom sastavu. A dobro, na kraju ipak poraz, dobro smo se držali veliki dio utakmice, ali ne treba čajavati, oni stvarno jaka ekipa i to govori njihov sam skor u domaćoj ligi što igraju. Dobro, mislim, stvarno ima tu još neke stvari za korigirati do iduće utakmice ABA Liga, koja nam je isto jako važna sad u ovom trenutku kad smo već pri vrhu da i ostanemo tamo. A što se tiče ove same utakmice, mislim da smo u prvom poluvremenu imali dosta problema s njihovim skokom i da smo to uspjeli koliko toliko iskontrolirati, bili bi dosta bliže i kasnije u završnici. Evo, dokazali smo u budućnosti da je sve moguće, tako da je. Najefikasniji igrač Cibone bio je Daryl Strawberry sa 13 koševa, uz njega jedini dvoznamenkast bio Ante Mašić sa 12 koševa. Kod Spartaka je najuvjerljiviji bio sa 13 koševa do jučerašnji Cibos Zach Wright. Da, znao sam da će biti teška utakmica, iako imamo dobru ekipu i Cibona nije loša. Teško je pobijediti ovdje. U trenucima kad se utakmica lomila, mi smo se odvojili dobro, no Cibona je bila čvrsta i točno takva utakmica kakvu sam i zamišljao. Ovo je bio na neki način povratak kući. Da, ovdje nemam ništa drugo osim samo dobrih stvari iz Zagreba. Bilo je super ovdje. Navijači su čudesni, ljudi također. Nemam ništa loše za reći. Lijepo mi se je vratiti doma. Jesi li iznenađen? No, I'm not surprised because we kept the, I keep in contact. Nisam nimalo, stalno održavamo kontakte sa obožavateljima i razgovaramo preko Facebooka i tih stvari. Pa su me već pitali da kad ću se vratiti i tako. Znači mi puno kad ih vidim dok plješću i pokazuju mi ljubav kad god ovdje dođem. Možeš li usporediti ove navijače i u Bosni i Hercegovini gdje igraš za reprezentaciju? I don't know, the Bosnian fans are they're a little. Ma ne znam. Bosanci su malo luđi. Ovdje imam odlične obožavatelje, no u Bosni je drugačije, jer predstavljaš cijelu državu, nije samo jedna ekipa. Prilično je ludo. Jesi li zadovoljan minutažom koju imaš u Spartaku? Drugačije. Druga je to razina. Igraju na visokom nivou. Sa više novaca uvijek imate i dosta dobrih igrača u ekipi. A ja sam novi. Ovi dečki su već duže ovdje, također imamo i odličnog trenera koji me pomalo ubacuje. A igram sve više i više i učim sustav. To je kao da počinjete iznova. Uglavnom, zadovoljan sam.
Momčad Jurija Zdovca do pobjede je došla prvenstveno kvalitetnom obranom, kom je zagrebački sastav u posljednjoj četvrtini ostavila na samo 7 postignutih koševa. Ogled u kojem su na obje strane treneri mogli biti potpuno zadovoljni jedino obrambenim učinkom nije završio sretno za Cibonu, koja je izgubila prvu ovosezonsku utakmicu u Europi. Nažalost, nastavlja se crni europski niz Cibone, a prvu priliku za ispravak imat će na gostovanju protiv njemačkog Ulma. Protiv Ulma, Ulm sigurno nije ekipa koja je na razini Spartaka. Bez obzira što igramo na gostima, u gostima, mislim da tamo idemo spremni i da ćemo opet koji danas dati sve od sebe da startamo sa tom prvom pobjedom. Njemci su stvarno nezgodni, par utakmica već Eurokupa odigrano jučer, ta jedna njemačka ekipa isto na domaćem terenu pobjedi Azov Maša, mislim nije baš bez problema, ali pobjedi, tako da svako to gostovanje u Njemačkoj je teško, tamo je publika dosta prihvatila košarku i vidjet ćemo sad, ne znam sad trenutno kako oni stoje i kako njihovo stanje, ali igrali su finale ovog Super Kupa u Njemačkoj, tako da sigurno radi na kvalitetnoj ekipi. Imate li postavljene možda neke primarne ciljeve u Eurokupu? Pa normalno da imamo, ja mislim da, da u ovoj skupini mislim da bi trebali proći drugi krug. Ja sam da ćemo to i ostvariti.